Zbog naglog zahlađenja i temperatura ispod ništice uslijed čega je došlo do mraza, u noći s 25. na 26. travnja dogodile su se velike štete na voćarskim, povrtlarskim nasadima te ratarskim usjevima poljoprivrednika. Nemili događaj od 26. svibnja, proljetni mraz, koji je uslovio značajne materijalne i financijske štete. Trebam reći ovo da je župan na to reagirao proglašenjem elementarne nepogode na traženje u 19 jedinica lokalne samouprave. U najvećoj su mjeri pogođeni voćari i vinogradari, a posebno je oštećena vinova loza. Stoga je župan Daniel Marušić u dva navrata 4. i 9. svibnja proglasio elementarnu nepogodu uzrokovanu mrazom za područje ukupno 19 jedinica lokalne samouprave, odnosno dva grada i 17 općina. Tih 19 jedinica lokalne samouprave otvorilo aplikaciju za prijavu šteta oštećenika i da je u zakonskom roku od 8 dana izišlo prvo neslužbeno priopćenje koje je dostavljeno Državnom povjerenstvu Ministarstva financija, po kome su te štete procijenjene na 38 miliona i 890 tisuća kuna. Tako je mraz načinio štetu koja će se kod velikog broja poljoprivrednika negativno odraziti na količinu prinosa, a s tim i na ovogodišnju financijsku dobit. Prema neslužbenom priopćenju štete se procjenjuju na gotovo 39 milijuna kuna, no i diljem Hrvatske štete su pretrpjeli brojni poljoprivrednici. Dakle, ovo je na neki način i najvjerodostojniji dokaz evo koja je to snaga toga našeg brodsko-posavskog gospodarstva ili brodsko-posavske poljoprivrede, obzirom da je ministar Romić izišao u javnost sa podatkom da se te štete po toj istoj metodologiji, po tome prvom priopćenju procjenjuju na 150 milijuna kuna. Dakle, evo, to je taj red veličina 39 u odnosu na 150, dakle 25% ili čak nešto malo više. Posljedice mraza neke će kulture osjetiti godinama. Poljoprivrednici se pitaju hoće li i kada dobiti naknadu. Naime, program ruralnog razvoja u podmjeri 5.2 namijenjen je za sanaciju šteta od elementarnih nepogoda, no poučeni prošlogodišnjim iskustvom ovo pitanje ostaje otvoreno.